Srce svakog doma je dnevni boravak, a kako smo uredili jedan u obiteljskom stanu u novogradnji pokazat ćemo vam u idućim minutama. Urediti jednostavan i pročišćen dnevni prostor može biti izazov, a upravo je to želja vlasnika stana u novogradnji. Stan od 95 kvadrata opremamo u cijelosti, a kako je riječ o novogradnji, posao nam je olakšan. Želja klijenta je jednostavnost s prizvukom suvremenog i upravo time ćemo se voditi pri uređenju. Na raspolaganju imamo gotovo 30 kvadrata u koje trebamo smjestiti dnevni boravak i blagovaonicu. Uz pročišćen dizajn, želja klijenta je osigurati dovoljno mjesta za skladištenje, a da to ne nagrdi prostor. Kako bi ispunili sve zahtjeve, odlučila sam se za namještaj po mjeri. U dnevnoj sobi da ćemo izraditi 2 komode i jednu policu vrlo jednostavnih linija, dok ćemo duž cijelog zida u blagovaonici smjestiti ormar. Prije nego što mjere i nacrte pošaljemo u Elgrad, potrebno je definirati materijale. Odabrala sam 5 mat u crnoj i sivoj boji dekor drva. Crno i dekor drva kombinirat ćemo na elementima u dnevnom boravku, dok ćemo ormar izvesti u sivoj kako se ne bi previše isticao. Želite li pri izradi namještaja koristiti mat dekor, a u srednjem cjenovnom razredu, naš prijedlog je 5 mat. Znači, materijal je predviđen za korištenje na frontama, na vertikalnim površinama, jer za te površine on ima dovoljnu mehaničku otpornost, a ono što bismo posebno naglasili, ima otpornost na otiske prstiju, takozvane packe, tako da se prilikom korištenja nikakvi tragovi neće vidjeti. Ormar u sivoj boji diskretno će se uklopiti u prostor. Smješten duž jednog zida neće smetati pri prolasku, a osigurat će dovoljno mjesta za spremanje stvari. Kako bismo zadovoljili želju klijenta, u dnevni boravak nećemo smjestiti puno namještaja, već ćemo skladnim odabirom boja i dekora stvoriti jednostavan i suvremen prostor. Želite li da i vaš dnevni boravak bude sličan ovome, obratite pozornost na sljedeće. Osim jednostavnog namještaja, kako komoda i polica, tako i onoga za sjedenje, birajte decentna rasvjetna tijela i zavjese. Načela jednostavnosti držat ćemo se i pri ukrašavanju. Tek pokoja biljka i knjige bit će dovoljne da dnevni prostor dobije konačan izgled. U dnevnom boravku odlučili smo se za poluotvorene elemente. Svaki tako ima otvorenu policu za knjige i ukrase, ali i jedan mali zatvoreni dio. Elementi rađeni po mjeri vrlo su slični. Tu smo se poigrali s rasporedom dekora, što je dalo malo posebnosti. Kako bi dnevni boravak dobio željeni izgled, odlučili smo se za garnituru jednostavnog dizajna. Udobnu sivu fotelju, modernih linija i crni metalni stolić. Za blagovaonicu smo odabrali zanimljive visjelice iznad stola modernih linija, dok su se tapecirani stolci odlično uklopili u ostatak uređenja. Ormar s jednostavnim frontama nenapadno je smješten u prostor, baš kako su klijenti željeli. Da ponovimo, spoj jednostavnog i suvremenog najlakše se postiže ravnim linijama, minimaliziranim namještajem i usklađenim tonovima. Imajte na umu da bi sve trebalo biti skladno i što je najvažnije ugodno.